Magistar Radranko Vrus, voditelj kadetskog tabora. Dakle, koliko djece u smjeni? U ovoj prvoj smjeni nešto je malo manje djece. Za sad, ovaj prošli tjedan imali smo 55-ero, a sada nam je otišla grupa iz Vižnada, oni su bili samo jedan tjedan, tako da nas je momentalno danas 30, bit će nas 30, točno 30. Koje grupe ste odvijali ovih dana? Zapravo, koja je radionica? Radionica ima, ima različite, znači te kreativne radionice upotpunjuju naš program, koji počinje ujutro u 9 sati, dizanjem zastave, zajedničkim tjelesnim vježbanjem i onda idu programi po grupama. Prvenstveno je naglasak na obuci neplivača i usavršavanju plivačkih tehnika, odnosno skokova u vodu. A nakon toga imamo i taj zabavni dio kad posjećujemo Aquagun, što se tiče tog vodenog dijela i nekih igara, odnosno zadataka koje djece realiziraju u samoj vodi. Vani, na otvorenom, su te radionice. One počinju poslije ručka. Na ručak odlazimo negdje oko, ne oko, nego točno u 11 i pola. Prva grupa, druga grupa u 12 i od pola 1 do 2 sata se dešavaju te kreativne radionice koje su ponedjeljak, srijeda i petak likovna, plesna, a utorak, četvrtak imamo penjačku radionicu i veći prostor kada grupa bira sama svoj dio programa. Znači, program se odvija po izboru grupe. Osim tih radionica imali smo do sada odličnu radionicu Crvenog križa o uputama ponašanja na moru sa demonstracijom spašavanja, znači u suradnji sa Plavom zastavom radili smo tu radionicu. Imali smo radionicu od našeg prijatelja Harija, koji je dreser sokolova, odnosno poznati višestruki svjetski prvak. Imali smo jučer jedriličarsku radionicu, isto veliki interes je. I sada se polako spremamo za završnu feštu u cijeloj priči. U subotu bit će završna fešta kada će djeca sve što su naučili kroz te radionice ili u likovnoj radionici napravili od svojih nekakvih radova prikazati roditeljima. Nadamo se da će roditelji učestvovati zajedno s djecom taj dan. Poseban program je poslije 12:30, kada djeca pokušavaju, znači, prezentirati što su u ljetnom kampu naučila, znači gore na rotondi, a prije rotonde je naravno pokazivanje svega toga u vodi. Znači, posebno smo ponosni na one koji proplivaju, njih ćemo posebno čak i na rotondi poimenično ove godine prozvati i dati im pažnju, jer mislim da je to jedan čin u životu koji ostaje trajno. Evo! Porec! Evo! Porec! Bravo, bravo, Račići. Evo ga, cijenjeni slušatelji, nalazimo se u dječjem ljetnom kampu na gradskom kupalištu. Sa nama je i koordinator kampa, magistar Jadranko Vrus. Pa evo, sigurno sve zanima kako se i što se tu radi, međutim, koliko djece je u ovoj smjeni? Pa prije nego što ću reći koliko je djece, moram reći da ovaj pozdrav slušamo ovdje na gradskom kupolištu, evo, kao što se vidi gore, 18. puta. Znači, 18 godina traje ovaj ljetni kamp na gradskom kupolištu. Ove godine, odnosno u ovoj prvoj smjeni, imamo nešto malo manje djece. Danas nas je ovdje 33. Inače, prošli tjedan nas je bilo 55, jer smo imali jednu grupu iz Vižinade. Možemo odmah pozdraviti ove iz Vižinade koji nisu sad... Bravo, čestitamo i možemo ih ovog momenta podsjetiti da smo se dogovorili da u subotu dođu na feštu. Pozdrav Vižinade i svima koji su bili u ljetnom kampu. Pa
Dakle, evo, vidjet ćemo kako će biti na fešti i što će se na fešti dešavati, kada je fešta. Na penjanju. Da mi kažeš to, ti. To, bravo. Onda ovaj... Na penjanju i inače su jako zainteresirani za penja, za penjačka aktivnost. Da, to su planinari. Da, da. Malo o tome. Inače, svjetsko nogometno prvenstvo su vrlo aktivni i znaju sve o sitnicama, u detaljima, dresovi, kakvi su imena igrača i tako dalje, sve znaju reprezentacije koje su se plasirale, sve. Nogomet im je isto omiljena aktivnost. Dobro, sad ćemo vidjeti. Onda ovaj ćemo prvo sa trenerom. Može. Evo, cijenjeni slušatelji, još uvijek smo u dječjem ljetnom kampu na gradskom kupalištu. Sa nama je i trener, voditelj jedne grupe, Kordić Tovo. Dakle, malo više o tim radionicama, o ovoj grupi djece koja što rade? Pa evo, ja 17 godina već sam ovdje u ljetnom kampu i uglavnom sam oko obuke neprivlača, znači onih najmlađih uzrasta. Ovo je sad grupa Račića, uvijek, 17 godina su uvijek grupa Račića koju ja vodim. I ovo je malo stariji uzrast, oni su treći razred završili, drugi treći razred završili sam škole. Od aktivnosti to su penjačka aktivnost, sportske aktivnosti, nogomet, nadrška nogomet sada svjetsko prvenstvo, pa je vrlo aktualna nogometna zbivanja. Uglavnom prepričavaju nogometna zbivanja sa televizijom. Znaju u detalje, dresove koji pojedinci nose, koji je zabio gol, imena igrača, ja mislim skoro svi reprezentacija da znaju neki. Skupljaju sličice i tako dalje. Kako su djeca tu, pa će malo vidjeti koji je to sa nama. Tu među njima je Vito, on o nogometu, šta on zna o nogometu u svjetskom prvenstvu. Koliko se je reprezentacija plasiralo i tako dalje. A sa nama se i ostali, se kako se zovete? Možete reći s vaša imena? Martin. Emile. Jan. Paolo. Mika. Veronika. Ivana. Da. Paolo. Ovo je sve. Gdje si? Već sam. Rekao si ti. Ti kad si? Alec. On. I? Ja sam rekao. Koje aktivnosti voliš? Evo da vidimo, koje aktivnosti najviše voliš radi? Što najviše u kampu voliš? Nogomet. Ja isto nogomet. Nogomet je jako dan. Ja treniram. Isto. Ja isto nogomet. Košarku. Penjanje je jako dan. A plivanje? Penjanje plivanje. Penjanje plivanje. Što ćete sad raditi? Zapravo što ste jutro radili? Sad ćemo možda će igrati nogomet. Jutro smo na letom vježbali i išli smo na penjanje. Dobro, onda može još jedan onaj vaš pozdrav za kraj. Kako ide pozdrav? Evo! Porez! Evo! Porez! Bravo Račići, bravo. Evo ga, to su bili Račići, a mi ćemo se javiti nakon malog glazbe.